Dobar dan, poštovani gledatelji. Dobrodošli u još jednu demokraciju. Evo, otvaramo novu sezonu. Znam da ste malo duže čekali ovaj puta, ali imali smo puno toga za napraviti i odraditi. Evo, napokon krećemo na zadovoljstvo i vas i nas ovdje u studiju na Zajan televiziji. Dakle, naša današnja tema, kao što smo i najavili na našim društvenim mrežama, za koga biste glasali da su danas predsjednički izbori, uz anketno pitanje, jeste li zadovoljni trenutnim kandidatima za predsjednika Republike Hrvatske? Evo, polako se nakon parlamentarnih izbora za Europski parlament u Hrvatskoj bliže i predsjednički. Hrvatski građani u prosincu će glasati za svog kandidata na Pantovčaku. Ako bude i drugi krug, on bi se trebao održati u siječnju iduće godine. Dakle, raste nam broj predsjedničkih kandidata. Početkom kolovoza utrku za Pantovčak najavila su samo tri zvučnija imena. Aktualni predsjednik Zoran Milanović, nezavisni kandidat Dragan Primorac, iza kojeg je stao HDZ, te nezavisna saborska zastupnica Marija Selak Raspudić. Danas ih je već desetak. U međuvremenu se broj kandidata očekivano povećao. Stranka Možemo istaknula svoju članicu i saborsku zastupnicu Ivanu Kekin, a kandidature su još najavili odvjetnik i povjesničar Tomislav Jonjić, inače član HSP-a, zatim Aurora Veis, nekadašnja novinarka i sadašnja savjetnica za međunarodnu politiku čelnika Republike Srpske Milorada Dodika, te poduzetnik iz Zagreba Niko Tokić Kartelo, te predsjednik autohtone Hrvatske stranke Prava Dražen Keleminec. Predsjedničke kandidate mogu predlagati jedna ili više političkih stranaka zajedno, kao i birači, a svaka kandidatura mora biti prisnažena sa 10.000 pravovaljano prikupljenih potpisa birača. Osim Mosta i Centra, koji još odvaguju na koji način će sudjelovati na predsjedničkim izborima sa svojim kandidatom ili podrškom nekome od važnijih parlamentarnih stranaka, koje se o tome još nisu očitovale, a mogu značajnije utjecati na birače, ostali su SDSS, IDS, Suverenisti, Fokus i Republika. Dakle, evo, prema nekim anketama koje još nisu toliko zapravo da ne prikazuju pravo stanje stvari jer još imamo vremena do tada, ali prema anketama, dakle, Zoran Milanović je dobio od čitatelja određenog portala 2894 glasa, Marija Selak Raspudić 1243, Dragan Primorac 3511, Ivana Kekin 461, Aurora Veis 128, Tomislav Jonjić 2930, kandidat nove stranke Marija Radića, koji ime još nije, ime kandidata još nije poznato, dakle 101 glas, 323 osobe neće glasati, a 408 osoba će glasati, ali još ne zna za koga. Evo, mi s obzirom da je prva emisija, očekivano čekamo malo duže na prvi poziv, tako da ću vas ja malo informirati o cjelokupnoj situaciji. Broj telefona vjerujem da niste zaboravili, ali evo ja ću ga ponoviti još jednom. Dakle, ako želite s nama podijeliti svoje mišljenje i nazvat nas u studio, 060-577-577. Dakle, Milanovićev predsjednički mandat obilježile su brojne kontroverze, od njekanja datuma Dana državnosti, obezvređivanja žrtve branitelja HOS-a, izjava da smo anektirali Kosovo, pa preko druženja sa Dodikom, vrijeđanja drugih političara, sve do kršenja Ustava Republike Hrvatske. Mislite li da Zoran Milanović može ponovno pobijediti na predsjedničkim izborima i je li Primorac dobar izbor za protukandidata Milanoviću? Dakle, Plenković je rekao da treba biti realan, bitku za predsjednika vodit će Primorac i Milanović. Predsjednik vlade i HDZ-a Andrej Plenković rekao je da je odluka Domovinskog pokreta da na predsjedničkim izborima podrži HDZ-ova kandidata Dragana Primorca logična i normalna, te je procijenio da će se u drugom krugu naći Zoran Milanović i Dragan Primorac. Plenković smatra da će u drugom krugu predsjedničkih izbora. Evo, imamo i prvi poziv nove sezone. Halo, halo, dobar dan. Borna, dobar dan i dobro nam došao nazad, baš smo vas željno čekali. Dobar dan, gospođo. Evo, iz Biograda na moru zovem i što se tiče ovoga pitanja za koga ću glasati, naravno da ću glasati za Tomislava Jonjića, to je opcija za domoljube Hrvate, ako hoćemo da nema imena jugoslavenskoga i jugoslavenstva u Hrvatskoj. I to je to. Ovo drugo, to je sve isto, to je isto, isto može svi pod jednu kapu.
Evo, i ugodan dan i želim... Evo jedno brzo samo pitanje prije nego što nam odete. Evo, Zoranu Milanoviću smo već puno puta pričali kroz emisiju, tako da više manje znamo što ljudi misle o njemu kao predsjedniku i predsjedničkom kandidatu. A koje je vaše mišljenje o, o gospodinu Primorcu? A nemam baš dobro mišljenje. Njegov sud sa doktorom Hebrangom izgubio je sud od doktora Hebranga i meni je dosta jasno. Za njega definitivno neću glasati. Možda on dobar čovjek ili tako nešto, ne znam, ali definitivno ne bi za njega glasala. On malo meni puše. U stvari on je nezavisan, on nije HDZ-ovac. I osim reći što sam jako razočarana od stranke HDZ-a da nisu imali svoga kandidata, i uvjerena sam i mislila sam da će Karamarko biti kandidat za ovoga predsjednika, ali stvarno mi je žao i definitivno neću za Primorca glasati. A evo, mislite li možda da je, s obzirom da je HDZ podržao gospodina Primorca, da je njima možda jasno da on ne može pobijediti Zorana Milanovića i da će na tome premijer Plenković skupljati te poene u prepiranju sa dosadašnjim predsjednikom, tako i u budućnosti, kako i sada? A naravno, pa to je svakome normalnome čovjeku jasno da Plenković i Milanović radu zajedno i oni su, oni su u javnosti svađa, a kad su zatvoreni vrata, oni su jedni sa isti. Evo, gospođo, hvala vam puno. Želim vam ugodan ostatak dana. No i vama isto. Doviđenja. Lijep pozdrav. Evo, mi čekamo naš novi poziv, još ćemo malo ovoga sa informacijama. Ne znam u čemu je problem, zato što nas nije dugo bilo ili možda ovoga ljudi me ne prepoznaju radi nove frizure. Još sam zaboravio staviti puder, kako su mi rekli, na glavu, pa mi se onda sjaji malo glava. Ali evo, šta je tu je? Halo, halo. Halo, Borna, dobar dan. Dobar dan, gospođo. Evo, baš mi je drago što vas vidimo. Hvala vam puno. Evo, meni je drago što sam ovdje opet. Eto, da nama još više. Pa što se tiče ankete, nisam zadovoljna s ovim kandidatima. A ako bude Mario Radić, oni će osnovati novu stranku, imaće vjerojatno svog predsjedničkog kandidata, onda ću ja za toga kandidata glasovati. Neću da ni za Tomislava Jonjića, ni nikog. Ako Radić, čujem, imat će svoju stranku, osnovat će i vjerojatno će imati svog predsjedničkog kandidata. Osim ako oni ne budu imali svog predsjedničkog kandidata, onda ću za Jonjića. A ako bude Radić imao i oni, njihova stranka, svog predsjedničkog kandidata, onda ću glasovati za njihovog. Ne znamo koji, ali vidjet ću. Evo, pitaću vas kao i prethodnu pozivateljicu vaš komentar na, evo kako kaže naš premijer Plenković, dva kandidata koja će završiti u drugom krugu, Milanović, Primorac, vaše mišljenje? Ma, nema pojma od toga. Otkud on zna ko će biti u drugom krugu? Pa evo, a što vi mislite? Pa ja mislim, možda će Milanović, ali ovaj drugi kandidat će mu biti, ne znamo, vidjet ćemo ko će biti. Eto, toliko, Borna. Ajde. Hvala vam puno, gospođo. Ugodan dan. Evo da, nastavno zapravo na razgovor sa gospođom. Dakle, rekli smo, Plenković smatra da će u drugom krugu predsjedničkih izbora biti bitka između aktualnog predsjednika Republike Zorana Milanovića i Dragana Primorca. To je svakome jasno, u takvim okolnostima treba biti racionalan, kazao je. Neovisna saborska zastupnica Marija Selak Raspudić, koja je prva najavila da ulazi u trku za Pantovčak protiv Zorana Milanovića, smatra da je realno da žena može doći na Pantovčak i bez podrške velike stranke, te je najavila kako će dati sve od sebe da to i ostvari. Uvjerena je da jedina promjena može doći od nestranačke osobe. U tom je kontekstu izjavila da se svi vole hvaliti da su nestranački, poput HDZ-ovog kandidata kojeg podržava stranka. Odgovarajući na pitanja, Selak Raspudić rekla je kako joj se Andrej Plenković podsmjehuje, ali da sve to radi jer njemu odgovara situacija u kojoj je na Pantovčaku upravo Zoran Milanović. Selak Raspudić u najžešćem napadu na Milanovića izjavila je nije dao oporbi da zaživi, kraj njega i Plenković koji je sklon autokraciji izgleda civilizirano. Moj protukandidat je Zoran Milanović. Primorac ima povijest podržavanja lijevih kandidata i nije se usudio reći ni riječ o mandatu aktualnog predsjednika.
Tomašević je jasno rekao da oni ne idu na Milanovića, nego na mene. Ja i dalje ostajem jedina ozbiljna protukandidatkinja Milanoviću i ne libim se reći što bih učinila bolje, poručila je Selak Raspudić. A evo neka potpitanja za naše pozivatelje koji nam danas dolaze nažalost na kapaljku. Dakle, je li Primorac dobar izbor za protukandidata Milanoviću i tko je po vašem mišljenju bio najbolji predsjednik Republike Hrvatske u povijesti? Evo, dragi gledatelji, samo sekundicu, imam tehnički problemčić sa laptopom. Dakle, da se vratimo na to pitanje koje sam postavio zapravo i gospođi. Dakle, koje je vaše mišljenje, što mislite o tome da je zapravo HDZ podržao gospodina Primorca iz tog razloga, jer im je jasno da ukoliko on uđe naravno u drugi krug izbora, nema šanse protiv Zorana Milanovića, što na nekome možda takav ishod i odgovara. Halo, halo. Halo, dobar dan. Dobar dan, gospođo, izvolite. Ovako, pitanje je za koga bi glasala. Da, tako je. Ovako, iskreno da kažem, glasala ni za koga ne bi. Da punim ni ove špagove. Ja gledala sam, ja mislim da ste i vi gledali. Pretprošli četvrtak je bio kad je bilo provjereno. Onaj vojnik što mu je pozvalo tamo vojno lice, što mu je pozvalo 20 nešto godina. Ima 300 eura penzije, a Milanoviću i Plenkoviću 2000 se podigla plata. A samo me zanima je li imaju srca kad su vidjeli njegova oca kako ga nosi u naruču. Da nisu bili vrijedni što im se povisila plata da daju tome čovjeku. Imaju li, samo mene zanima kad oni vide svoje sinove kako im je srcu. Sve gospođo, to stoji, ali ako vi ne izađete i ne glasate, opet će neko biti zabran, tako da s time što niste izašli... Meni nema koristi. Meni je 30 eura se povisila penzija, a njemu 2000. Sve ja to znam. Mislim će meni biti li ja glasala za Plenkovića. Jedino bi glasala, ali ne može uskrsnut. Pokojni Artuković ili Pavelić. Jedino za te. Hvala lijepa. Za dom spremni. Hvala vama, gospođo, na pozivu. Do slušanja. Halo, halo. Halo, dobar dan. Čujemo li se? Halo. Dobar dan, izvolite. Dobar dan, čujemo se. Evo, zamolit ću vas samo prije nego što počnemo da nam stišate TV, čujemo u pozadini sve. Aha, dobro. Halo, evo, čujemo se. Čujemo se, gospođo, izvolite. Evo, ja vas lijepo pozdravljam i glasala bi isključivo za Primorca. U redu, hoćete nam obrazložiti zašto? Za Primorca, on je jedini visokoškolovani, obrazovani i smatram da će on biti najbolji kandidat za predsjednika Republike. Hvala vam lijepa. Hvala vama, gospođo, na pozivu. Dobro. Nadao sam se pitati gospođu zašto misli da je HDZ podržao gospodina Primorca. Ali evo, halo, halo. Halo, dobar dan, gospodin Borno. Dobar dan, gospodine, dobrodošli. Poslovanje, hvala ti Bože kad vi vidimo na ekran. Halo. Slušamo vas. Ja bi glasal gospođa Gordana Zelenika, on je DP, da? Kako? Gordana Zelenika. U redu. On je u stranki DP, da? Tako je, da. Za nju. On sam ju vidio 2-3 put, gospođa, nema što kapa doli. Ona bi nas... Malo sa svim dobri bi nas izvadili i za mirovnici i za zaposleni i ja mislim 80% bi došli i mladež natrag kad bi ona došla da je predsjednika u ovoj našoj lepoj. Drugo za drugo ne bi glasao. Ja vam da glasam za gospođu Gordana Zelenika. Ajde, sve najbolje. Evo, mislite li da će se gospođa Gordana kandidirati? Pa ja se nadam da hoće.
A evo, ja od kandidata koji su do sada objavili svoju kandidaturu, to je znači... Ni jedan. Oni doktor, nevim što znanje, njih se ne vredi, i tu kao žene se zna dalje, a Milanović, ovo je slučajna država, naši junaci, heroji koji su izgubili život, što najskupo, bacite ovu ploču u grm. Kako može narod tako brzo da zapnodi? Kako može tako neće? Da, za njega i za Plenkovića i za onog drugog sabora. Da, je slučajna država. Oni su bili dezerteri. A za nas nije bila slučajna država, mi smo prolili krv i još curi krv i zašto platimo mi ratnu štetu Srbima da prave oni tu, pitaj Boga što pravi. I zašto držimo gosta, oni kad je došao Pupovac prvi put u sabor, on ima pantliku žuto ko židov, ja sam gost. I sad gost ne ume da izađe, ga drži Plenković. Nikad neće da bude dobro dok se ne izbavimo u ovi dezerteri. Ajde, sve najbolje, poštovanje Bogu. Ugodan dan. Halo, halo. Dobar dan. Dobar dan, izvolite. Ovako, i da je danas glasanje, ja bih glasao za bilo koga, samo ko da nije na liniji HDZ-a. To je moje mišljenje. Hvala lijepa. Hvala vama, gospodine, na javljanju. Halo, halo. Halo, halo, dobar dan, morate mi stišati TV, molim vas. Halo, dobar dan. Dobar dan, gospođo, prvo mi stišajte TV, onda ćemo razgovarati. Je, može, ja mislim da je stišan. E, mislim da je sad u redu, slušamo vas. Je, htjela sam samo vas reći za koga bi glasala, za koga ću zapravo glasati. Za predsjednika, za gospodina Jonjića. Vjerujem da je to moja definitivna odluka. On se prvi kandidirao. Pratim tog gospodina od kad pratim politiku i naša zbivanja, tako da nemam apsolutno ništa loše, da pače. I nisam za to da se pojavljuju još novi kandidati, da se razbija biračko tijelo, pogotovo ne desno. Tako da gospodinu Radiću moje poštovanje, ja ga podržavam, zgrožena sam, tužna sam zbog svih zbivanja u zadnje vrijeme koje su se dogodili i apsolutno stojim na njegovoj strani, jer ovo što su napravili ovaj dio Domovinskog pokreta Penaveni, to je katastrofa. Ali ne bi voljela, iako ga podržavam naravno kao stranku i tako, ali za predsjednika ne bi voljela da izlaze sa svojim kandidatom, da se razvodni to biračko tijelo desno i tako. Mislim da je gospodin Jonić pravi kandidat i da bi on nekako ispunio naša očekivanja. Evo moja i evo, kad ste već spomenuli gospodina Jonjića, mislite li da on i njegova kandidatura općenito, evo vidjeli smo sad ovo sa potpisima od određenih ljudi koje skupio, doživljavaju neku medijsku blokadu? Totalnu medijsku blokadu. Naravno, od svi mediji, televizije, sve ove. Halo? Čujemo se, tu smo. Aha, ignoriraju ga 100%, pa skoro nema, uopće ne njega u medijima nema nigdje, evo nešto po portalima i tako se može nešto čuti, vidjeti, ali u medijima ga nema i vjerojatno će ga ignorirati koliko god budu mogli, ali ne mogu oni njega zatajiti, ljudi ga poznaju dobro njegovu obitelj, to je jedna obitelj koja je, po meni, zaslužuje stvarno ono, sve najbolje, ja možda iz te strane i gledajući njega kao osobu, njegove kvalitete i obrazovan i sve moguće, domoljublje da ne govorim, ja u njega uopće ne sumnjam po tom pitanju, mislim da je on stvarno pravi kandidat i ja ću 100%, pa ne znam sad ko će biti živ, ko mrtav, ali ako ostane ovako, mislim da ću glasati za njega, tako da kažem, ne bi voljela da drugi, pogotovo ne bi voljela da ova sad stranka od Radića, kako će se zvati, ne znam. Ja ne želim vjerovati da oni imaju loše namjere, da sad žele tu nešto loše napraviti, ali imaju oni kvalitetne ljude i možda još i neke nove koje ja i ne znam, koji će se pojaviti i sve to stoji. Imaće ti ljudi prilike da se dokažu i evo, još samo da vas pitam za kraj, evo to nisam pitao prijašnje pozivatelje, tako da evo svi koji će nakon vas zvati isto bi volio da odgovore, evo komentar samo na kandidaturu Aurora Weiss, dakle novinarka i sadašnja savjetnica Milorada Dodika.
Ja šta ćete me to pitati? A evo, ili vi mislite da je realno da će ona zapravo skupiti 10.000 potpisa? Sve je moguće. Pitanje koga će ona angažirati oko toga i koliko će se ona oko toga potruditi. Možda potpise čak i skupi, ali toliko glasova sigurno neće dobiti niti koliko je potrebno potpisa. Ne vjerujem. A to je samo... Oprostite na izraz usprnja, ne znam šta je to zapravo, šta to tako. Ona zaista nema tu šanse nikakve. Eto, želi se napraviti neka pomutnja. Tako da, a u Primorcu isto tako mislim, zaista sve, nemam uopće dobro mišljenje. Njemu svaka čast kao osobi, koliko je stvarno stručnjak i kolike su tako njegove te sposobnosti velike, koliko ga se prikazuje, ne znam je li to baš sve tako točno. Mišljenja su različita, ali što se tiče onog nacionalnog, onog domoljubnog, onog što je meni bitno, onog što ja želim, što ja tražim, to Primorac nema ništa od toga, ni spomena. Plenković ga je tu postavio samo evo da zadrži Milanovića na poziciji i da se njih dva nekako tu eto bore. Zato se ja nadam da će desno biračko tijelo ostati složno, da se neće razbiti, da ćemo glasati za jednog kandidata, da ćemo se nekako potruditi da uđe u drugi krug, a ako uđe u drugi krug, onda ja vjerujem da ima šanse da će biti sve moguće. Hvala vam puno, gospođo, na poziv. Ugodan dan. Hvala, Borna. Bog, vidim, čujemo se. Bog. Do slušanja. Halo, halo. Halo, dobar dan, jel se čujemo? Čujemo se. Evo, zamolit ću vas samo da stišate TV kad nam se javljate u eter. Stišao sam, se me čujete sad? Čujemo se, gospodine, izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Da, samo bi vam rekao ovoga za koga bi ja glasao. Mislim, ko je... Čujemo se, gospodine, recite slobodno. Da, glasao bi za malo sam prehlađeno, prosite. Recimo, za vrijeme Drugog svjetskog rata, stvarno ljudi koji su bili za Hrvatsku, koji su najviše napravili, ali koji je najviše napravio je bio da se oslobodi, recimo, Dalmacija od Italije i da Hrvatska stvarno bude čista država, koja je bio poslije pukovnik. Nažalost su ga ubili bili, glasali za takvog čovjeka, za pokojnog Juru Francetića i za Crnu legiju. To je od mene. Hvala vam za viđenja. Hvala vama na javljanju, do slušanja. A evo, dakle, kakva je kod nas, je li se funkcija predsjednika zapravo cijeni u Hrvatskoj i koliko se s vremenom srozala kada gledamo kandidate kakve smo imali prijašnjih izbora od našeg osamostaljenja pa prema ovamo. Što mislite zapravo o kandidatima ovih predsjedničkih izbora općenito? Znači, imamo ih već sad desetak. Kakva je kvaliteta samih tih ljudi? Naravno, uvijek ima par kvalitetnih pojedinaca, ali kada pričamo općenito o kandidatima, moje mišljenje je da se to dosta srozalo. A evo, da vidimo šta kaže naš aktualni predsjednik Zoran Milanović. On trenutno tvrdi, dakle, Primorac se samo slika za Instagram, izbjegava fajt, što točno HDZ sprema. Dakle, kod mnogih HDZ-ovaca razočaranje, pa čak i apatija, jer su sve manje šanse da će stranka osvojiti Pantovčak. Tempo prije predsjedničkih izbora udara Zoran Milanović, a Dragana Primorca gotovo se ne vidi i ne osjeća. Dvojica viđenih članova stranke potvrdila su nam da su mnogo više očekivali, a sada se nitko ne usuđuje suprotstaviti predsjedniku, osim skromnih pokušaja Ivana Anušića. Oleg Butković šuti, muče ga druge brige, pa više nema njegove krave da uveseljava javnost. Najgore od svega je to što Dragan Primorac prihvatio ovu igru kao da je to naslikavanje za Instagram. Teško da će biti atraktivnije i prije samih izbora, pa iako se u stranci o tome ne smije glasno govoriti, moramo se pripremiti za opciju da Milanović ostane na Pantovčaku, kaže nam jedan od njih. Na pitanje jesu li više očekivali od Primorca, obojica HDZ-ovaca od kojih je jedan na istaknutoj funkciji izvan Zagreba, kažu da jesu. Znamo da nikom nije bilo lako prihvatiti da bude protukandidat Milanoviću i da su se Plenkovića odbili mnogi u stranci. Nitko ne želi biti gubitnik i trebalo je naći nekoga tko ima stvarne šanse. Lutali smo, zakasnili i onda izbor pao na Dragana Primorca, što u principu nije bilo loše.
ali pobjeda neće doći samo na osnovi fotografija na društvenim mrežama i izjava opće prakse u kojima se samo naglašavaju opća mjesta, kaže naš sugovornik. Moj je dojam, možda se i varam, da nitko ne želi riskirati i polemizirati s Milanovićem, koji je brz na jeziku. Svi koji su to pokušali prošli su loše, jer se predsjedniku ne može osporiti da je vješt govornik. Surov, često na granici nepristojnosti, ali očito se to mnogima sviđa. Istekao je imidž jednog pravog oporbenog političara, iako mu to nije zadatak. Ali tako je kako je. Na pitanje je li možda je Andrej Plenković razočaran što njegovi nisu prihvatili žešću utakmicu s predsjednikom, obojica odgovaraju da možda jest. Ali nikada u javnost ne izađu detalji o tome što se iza brda događa, pa neće ni sada. Plenković sigurno ove izbore doživljava i osobno, jer zna da će mu s Milanovićem na Pantovčaku, sada kada je ušao u treći mandat, biti mnogo teže. Ali on ne može sam voditi bitku i onako je najviše aktivan u okršaju s Milanovićem. Halo, halo. Halo. Dobar dan, izvolite. Dobar dan. Htio bi na ovu temu nešto i ja reći. Slušamo. Borna, pa vi niste uopće realni. Pa Primorac će pobijediti. Kakav Milanović, kakvi crvendači SDP. Pa ne znam, ja, pa ono ne mogu vjerovati. Pa ko da ovdje Hrvati ne žive više, nego žive ne znam ko. E toliko, hvala, lijepa. Evo, gospodine, zašto to mislite? Možda vi znate nešto što mi ne znamo. Evo, gospodin je uvjeren da će Dragan Primorac pobijediti. Ali evo, mi dok čekamo poziv, volio bi da je gospodin ostao malo na liniji da nam pojasni tu svoju sigurnost. U svakom slučaju, evo, malo da odemo u ovaj donji spektar. Dakle, Dražen Keleminac želi postati predsjednik Hrvatske. Moramo maknuti boljševičku bandu. Predsjednik autohtone Hrvatske stranke prava, Dražen Keleminec, najavio je kandidaturu za predsjednika Republike na izborima u prosincu, te poručio da će se na tim izborima suprotstaviti komunističkoj bandi koja terorizira hrvatski narod. Kandidaturu će službeno objaviti u subotu u Šestinama, a u video obraćanju građanima poručio da se želi suprotstaviti i Zoranu Milanoviću i Draganu Primorcu. Oni su iz komunističke organizacije, jedan i drugi su boljševici. Obojica su pobjegla iz Hrvatske, a Dražen Keleminec ju je branio i dragovoljac je Domovinskog rata od 28. lipnja 1991. Istaknuo je u videu u kojem je pozvao građane da mu daju potpise za kandidaturu i priključe se njegovu stožeru. Moramo maknuti ovu boljševičku, komunističku, jugoslavensku, velikosrpsku bandu koja terorizira hrvatski narod. Halo, halo, dobar dan. Borna, dobar dan opet. Evo ja zovem iz Biograda. Gledaj. Dobar dan. Upravo prije kaže ovaj gospodin da jesmo mi Hrvati, jesmo. Ali, dragi moj gospodine, neki dan sam slušala jednu emisiju, nevažna koja, iz Bosne i Hercegovine, gdje je Mario Karamatić, čelnik HSS-a, 100% podržavaju Hrvati iz Hercegovine, podržavaju Milanovića. Zašto? Postavila sam mu pitanje zašto. On kaže da je Milanović dao ordene, odlikovanja, podrža njih u Mostaru i tako. On svugdje ide sada i prije i svi ovi 4-5 godina koliko jeste, on već 5 godina radi na drugome mandatu. Tu je problem. Pitajte gospodina Rojsa za koga je, za Milanovića. Milanovića niko neće i ne može ugroziti osim Tomislava Karamarka. A upravo vi što ste rekli, Borna, zašto je stavio Primorca? Zato jer on njemu je lakše raditi sa Milanovićem. Kad se on sukobija, to je samo za medije, samo za javnost, kako on prebaciva njemu, on njemu, pred televizijom ne pričaju i takve stvari. To je sve bljuotina i to je sve samo priča. Karamarko Tomislav je trebao biti kandidat za predsjednika, koliko god sam ja za Jonjića, pa vidite sami da Penava je podržao ovog gospodina Primorca. A vidite vi u čemu se sve tu radi. Zašto je došla do komušanja u stranci domovinskog pokreta? Evo, upravo zbog ovih stvari.
jer niti doktor Biloglav ne podržava, on je pravaški orijentiran. On ne može prihvatiti razgovaranje ni sa SDP-om, ni sa Milanović ne dolazi u obzir. To je problem, Doša. To je problem. I zato, moji dragi Hrvati i Hrvatice, mislim ja da nema šanse, ostane li Primorac i Milanović u finalu, Milanović će opet sjeti 5 godina u Pantovčaku. A evo, gospođo, jedno ovako malo općenitije pitanje. Kakvog zapravo predsjednika treba Republika Hrvatska? Evo, ja Karamarka, Tomislava Karamarka, koji radi, koji je domoljub, čestit, pošten, pravi čovjek, koji zna, koji ima povijest u malome prstu, u rukavu, koji voli svoju domovinu. Mora nama na čelo države doći čovjek koji voli ovu državu, a ne bilo kakvi. Kaže, on je pametan, on je inteligentan, Primorac, ne osporava mu to niko. I naš je Plenković i pametan i sposoban i sve to, ali nije dovoljno. Nije dovoljno. Nikomu ne može osporiti da on nije pametan i da on nije školovan. A gledaj, što je Istanbulsku konvenciju ne volu mnogi domoljubi i mnogi ljudi ne razumiju što je Istanbulska konvencija, ali on je protura sa SDP-om. Koliko god Hrvata u HDZ-u i sabornika nisu se slagali, nisu glasali za to, ali on je protura. Marakeški sporazum. Mnoge, mnoge stvari koji mi zadire u hrvatski identitet. Mnoge stvari, mnogi zakoni koji ne odgovaraju Hrvatima i Hrvatskoj. Ali on je Europejac i on proturiva ono što se nalaže iz Europe. Mi to hoćemo ili nećemo. I takvu istu stvar Dragan Primorac, to će on isto provoditi s njime ako dođe, ali neće doći. On će ići s njime i zamislite, premijer Plenković kaže njih dva će ići u finale. Kako on zna? Znači, nešto on zna što mi niko ne znamo. Što ja znam što će biti sutra, ali on očito zna. Da, evo, gospođo, moramo ići dalje, drugi put nazovete. Hvala vam puno na javljanju i ugodan ostatak dana. Halo, halo. Halo, dobar dan. Dobar dan, izvolite. Dobar dan, Borna, svaka ti čast koliko ti slušaš ove komentare. Ja ću ti reći samo jedno. Slušamo vas, gospodine. Stišajte TV i pričajte sa mnom na telefon. Da, da, ja sad govorim. Za predsjednika države svaka čast, Primorac, neka on radi svoj posao. Primorac je rođen za popa. On nije rođen da bude predsjednik naše države. On neka, on je stručnjak, ja mu skidam kapu. Ali za predsjednika države nije. On je za popa rođen, drugo ništa. A evo, gospodine, koje od kandidata koje imamo trenutno, koje po vama... Ja bih volio trenutni kandidat da budu žene, jer mi je dosta ovih pederčina na televiziji i premijera vlade da budu žene. Jer mi je odvratno gledat naše pederčine. Ne smijemo, gospodine, evo moram vas isključiti. Nema potrebe da tako razgovaramo na televiziji. Samo možemo imati problema, na kraju krajeva mogu nam prekinuti emitiranje emisije, tako da ja se moram ograditi, a i moram vas isključiti iz emisije. Ali evo, ono što sam ja htio pitati, zapravo to će očito biti za budućeg pozivatelja, s obzirom da se gospodin malo previše oslobodio. Dakle, predsjednik države zna se koja je njegova funkcija, koliko je ona zapravo bitna u Hrvatskoj. Znamo da je predsjednik države zapravo i vrhovni zapovjednik Vojske Republike Hrvatske. Na tom polju se Zoran Milanović, pa ne bih rekao da se baš iskazao, a s druge strane mora predstavljati i državu čija je predsjednik u svijetu, a mene, ako sjećanje dobro služi, on je u svojim mandatima do sada bio samo u Banja Luci kod svoga prijatelja Milorada Dodika. Evo, što mislite o svemu tome, nazovite nas pa nam recite. A evo, da malo vidimo ovog drugog kandidata, dakle Jonjić. Plenković ima jasnu računicu da na Pantovčaku ostane Milanović. Tomislav Jonjić, kandidat za predsjednika Republike Hrvatske, gostovao je u studiju
Večernjeg lista. Prvo je upitan u izjavi čelnika Domovinskog pokreta Ivana Penave, koji je rekao kako je jedini ozbiljni kandidat od centra prema desno, Dragan Primorac, te da će ga oni zato podržati. Dakle, Jonjić je kandidaturu najavio 23. svibnja. Ja sam kandidaturu najavio na naslovnici Hrvatskog tjednika 23. svibnja. Tada je rođendan Ante Starčevića, čovjeka kojeg nazivamo ocem domovine. To je list koji čita većina ljudi koji bi odgovarao predodžbi o desnici i prema tome svi politički akteri koji su meni mogli dati potporu su bili upućeni u tu kandidaturu. Svi su oni znali i razgovarali o tome. Sve te stranke su razmišljale o potpori meni, no zašto su se odlučili drugačije, to je njihova unutarnja stvar. To je legitimno pravo svake stranke. Ja se obraćam biračima, ne obraćam se strankama, rekao je Jonjić. Tomislav Jonjić smatra da Dragan Primorac ne može pobijediti Zorana Milanovića. Ne mislim da je gospodin Primorac taj koji može pobijediti Zorana Milanovića kao vjerojatno predstavnika ljevice u drugom krugu, zato što Primorac, koji je simpatičan čovjek i radoholičar, ne odgovara predodžbama ni željama velikog broja članova HDZ-a, a kamoli onih koji su orijentirani desnije od njega. On nema ni program. On se pojavljuje kako roni, diže utege. Međutim, mi se ovdje ne pripremamo za olimpijske igre, nego se pripremamo za preuzimanje važne uloge u hrvatskom političkom i društvenom životu, kazao je Jonjić. Na pitanje je li razočaran što Domovinski pokret nije stao iza njega i očekuje li da će neka druga stranka stati, odgovara. Naravno da će biti stranaka koja će stati iza mene, to su manje stranke. Nisam razočaran, Domovinski pokret je u prethodnim tjednima prolazio kroz turbulentno razdoblje i potpuno je logično da u tom previranju te frakcije moraju tražiti svoje rješenje i afirmaciju i da je prividna žrtva izostanak potpore meni. Uvjeren sam da će veliki dio birača Domovinskog pokreta, dio birača HDZ-a i svi ovih koji su desnije, a to su birači Hrvatske stranke prava te Hrvatskih suverenista, da će me poduprijeti. Zbog toga će za dan dva biti objavljena potpora širokog kruga meni. Takvu potporu nije uživao nitko poslije doktora Franje Tuđmana. Kaže, mislim da je Hrvatska u istoj opasnosti kao kada se formirala Jugoslavija, a ta se Jugoslavija ne bi formirala na način na koji je postojala, nego bi se formirala u drugom obliku. Nemojmo zatvarati oči, na hrvatskim nacionalnim televizijama se promiču programi, jezici i kulture koje nisu hrvatske. Misliti da je to slučajno, ja nisam spreman, kaže Jonjić. Smatra kako Plenković odgovara da na Pantovčaku ostane Zoran Milanović. Plenković ima jasnu računicu da na Pantovčaku ostane Zoran Milanović i sve to igrokaz s kojim smo mi izloženi i pred kojim nismo spremni postaviti pitanja koja se nameću, kazao je. A dakle, ja sam htio, evo kada smo već krenuli sa Tomislavom Jonjićem, dakle, u nastavku cijelosti objavljujemo priopćenje predsjedničkog kandidata Tomislava Jonjića. Dostavljan popis osoba koja su svojim imenom i ugledom, usprkos medijskoj blokadi bez presedana koju trpim više mjeseci, javno podupiru moju predsjedničku kandidaturu. Ako je malo dopušteno uspoređivati se s velikim, želim upozoriti na to da se radi o pojavi nezapamćenoj nakon prvog hrvatskog predsjednika doktora Franje Tuđmana. Riječ je o impresivnom nizu imena na kojem se nalaze hrvatski intelektualci, branitelji i javne osobe iz svih krajeva Republike Hrvatske, iz Bosne i Hercegovine kao i iz različitih zemalja Europe i svijeta. Skupa s njima su umirovljenici i studenti, radnici, ribari i slika cijelog jednog naroda. To su ljudi među kojima postoje razlike u mnogim sporednim pitanjima, ali su jedinstveni u onome glavnom. Zajednička im je ljubav za Hrvatsku i svijest da našoj domovini potrebna promjena kursa, da je Hrvatskoj potrebno vratiti dostojanstvo. Dakle, unatoč tendencijama da me se ignorira i ušutka, ovaj popis jasno pokazuje da su takvi pokušaji osuđeni na neuspjeh. Program koji, kao i moj životopis, možete pronaći na linku, nije samo plod mojih misli, nego i izraz misli, želja i htjenja velikog dijela hrvatskog naroda, onog dijela koji se raduje svakoj hrvatskoj pobjedi. Borba za takvu Hrvatsku naša je obaveza od koje nikad nećemo odustati i naša povlastica koje se nikad nećemo odreći. Nikad ne po koju cijenu. Pobjedili smo u Domovinskom ratu, pobjedit ćemo i sada. Napokon ostvarujući snove onih koji su tu pobjedu utkali svoje zdravlje i svoje živote. Živjela Hrvatska, piše Tomislav Jonjić, kandidat za hrvatskog predsjednika. Evo, ja bih ostavio ovu listu za malo kasnije. Sada ćemo odraditi kratku pauzu. Dragi gledatelji, sa vama smo za koju minuticu.
Evo, nisam siguran da su me u režiji registrirali. Idemo na kratku pauzu. Za koju minutu smo nazad sa našim gledateljima? Šestero urednika i jedan zadatak. Tražiti istinu. Istinu koja je srce svake vijesti. Uvijek informativno i izravno. Crkva, obitelj, domovina. Kultura i društvo. Tamo gdje drugi stavljaju točku, mi stavljamo zarez. Argumenti. Emisija Hrvatskoga katoličkog radija. Dragi naši, ma gdje bili? Mi smo uvijek u Art Cafeu. A vi nas možete pratiti na YouTube-u ili na artcafe.eu. I gledajte nas na Z1. Gledajte emisiju Veterinarska ordinacija u kojoj pratimo rad veterinara i liječenje kućnih ljubimaca. Naša tema je dosta kontroverzna. You are a weapon system research scientist. Met a number of these Bnebrumah people. Here is the full picture of the piece of hardware. As you can see, it's got a very suspect design. So it's military hardware on the streets of London. That means they want to implement 5G in all countries, even on islands. They do not know what they have deployed. Obviously, this is all part of the C40, 30, 15-minute digital city prison system. So, speculation about wildfire that happened last summer in Hawaii, more than she got exploded, Mark Steele. Poštovani gledatelji, utorkom u 22:30 vodimo vas u kulturnu šetnju Zagrebom, u kojem je pregršt raznih događanja za sve uzraste. Pratimo ih kao i umjetnike svih profila, dajemo ideje te potičemo stvaralaštvo i očuvanje tradicije. Stoga budite s nama i gledajte Kvarturu. Iza ovih vrata živi Mija. Umjesto u školi ili na igralištu, ove dane provodi u zatvorenom. No Mince život razlikuje od života njezinih prijatelja. Jer Mija je zatvorena sa zlostavljačem. Prepoznaj Miju u svom ulazu i nazovi 192. Svaki poziv može pomoći. Dragi gledatelji, ponovno smo s vama. Prije nego što nastavimo sa ovim informacijama o predsjedničkim izborima, pozvao bih, znam da ima naših stalnih pozivatelja, evo nazovite, malo je ovako ovoga, naporno na neki način čitati jedno te iste stvari, da malo komentiramo, razgovaramo i potaknemo neku raspravu. Dakle, općenito pitanja, dakle, tko je po vašem mišljenju bio najbolji predsjednik Republike Hrvatske u povijesti, kakav se pokazao Zoran Milanović u ulozi predsjednika i kakvog predsjednika treba Republika Hrvatska danas, s obzirom da evo imamo istog predsjednika već neko vrijeme, kako smatrate da obavlja svoju funkciju i koje su ključne karakteristike koje bi idealni predsjednik Republike trebao imati. Dakle, a evo mi ćemo sada otići sa Tomislava Jonjića skroz na drugu stranu. Dakle, prije nekih desetak dana Ivana Kekin pokrenula je svoju stranicu prikuplja donacije za kampanju. Kandidatkinja stranke Možemo na predsjedničkim izborima Ivana Kekin poručila je da će biti predsjednica koja progovara o ustavnim vrijednostima socijalne države i općem dobru, te da će zastupati vrijednosti zelene ljevice.
U Ustavu piše da je Hrvatska socijalna država jednakih građana i po mom mišljenju dosadašnji predsjednici nisu se dovoljno posvećivali toj temeljitoj vrijednosti, kazala je Kekin na konferenciji za novinare. Danas je pokrenuta i stranica na kojoj je, to jest prije desetak dana je pokrenuta i stranica na kojoj je predstavljena njena kampanja. Na stranici je dostupan formular za donacije te kampanju. Članstvo stranke Možemo u procesu unutar stranačkog predizbora sinoć je glasalo za Kekin kao predsjedničku kandidatkinju. Kekin je pritom jedina podnijela kandidaturu i dobila podršku nad polovične većine. Kekin je poručila da će biti predsjednica koja će otvoriti dijalog s građanima o tome što je socijalna država i kakva nam država treba u 21. stoljeću, kuda smo krenuli i zašto smo se toliko udaljili od temelja za koje smo se dogovorili da su nam važni. Bit ću predsjednica koja progovara o ustavnim vrijednostima socijalne države i općeg dobra. Dodala je da su vanjska politika, sigurnosna pitanja i obrana apsolutno važni, ali da predsjednik Republike mora štititi Ustav u cjelini. Predsjednik je tu da postavi pitanje što je to socijalna država, kako ćemo postići jednakost naših građana, socijalnu, pravnu, ekonomsku, te da se suprotstavi politikama koje te nejednakosti produbljuju, da se suprotstavi čerupanju zajedničkih resursa i zanemarivanju javnog i općeg interesa. Smatra da predsjednik Republike ima snagu i alate da pitanja što je javni interes digne na najvišu političku razinu. Navela je kako je razmišljajući o kandidaturi stalno postavljala pitanja imamo li državu kakvu trebamo, želimo i kakvu smo zamišljali, te čemu služi država. Država je tu da provodi javni interes i opće dobro. Institucije države vođene javnim interesom trebale bi upravljati zajedničkim resursima, javnim uslugama i javnom infrastrukturom, naglasila je. Tvrdi da Hrvatska svjedoči krizi upravljanja zajedničkim resursima, javnim uslugama i javnom infrastrukturom, navodeći kao primjer javno zdravstvo, koje nam propada pred očima, a naplativi dijelovi se daju privatnicima u ruke. Ali i zaštitu obala, mora i rijeka, kao i zaštitu ženskih prava. Halo, dobar dan. Halo, dobar dan. Evo, gospodine, izvolite. Evo, ako ja bi nešto u vezi ovih predsjedničkih kandidata. Definitivno Jovanić, on je prvi broj jedan. Domoljub čovjek, hrvatski branitelj, školovan i sve ostalo, da ne nabrane sad. To je pozitivno. A ovi predsjednici do sad, osim pokojnog doktora Franje Tuđmana, to su sve neprijatelji Hrvatske. Počevši od Josipovića, Mesića, Milanovića, a ostali nije ni bilo. Hvala Bogu. Eto. Evo, vaš komentar znači, na općenito, evo, to sam pitao i prethodne pozivatelje, dakle, na kandidate od početka osnivanja, dakle, od osnivanja Hrvatske države do danas, jesu li se kvaliteta kandidata srozala ili se to samo nama čini? Ma, nisu se srozala, nego se poboljšala, razumijete? Jer ovaj čovjek Jovanić, on je jedina svjetla točka u današnjoj Hrvatskoj. Edu, ali evo, on je jedan, Primorac, ali kad uzmemo ostale kandidate i usporedimo ih primjerice. Slušajte, Primorac, Milanović, to su dezerteri. A zna se kao se sa dezerterima postupa. A ovi Mesić i Josipović što su nosili papire tajne u Haag tamo i predavali našim neprijateljima, šta da vam o njima kaže? Kakvi su to ljudi? Oni su imali ono što se kaže, neću vam reći ono stvar, da se kandidiraju za predsjednika Hrvatske države, koja je stvorena u ratu i u krvi. A evo, koliko vi šanse, gospodine, osobno dajete Tomislavu Jonjiću na predsjedničkim izborima? Ja mu dam svoju ruku, nogu, eto, šta god treba. A evo, možete li primjerice zamisliti na mjestu predsjednice gospođu Kekin? A njezini su pobjedili 45. A evo, hoće li 2025. Nisam sve reka. Molim? Pitam, je li moguće da pobjedi 2025. Pa ako kad bi ona pobjedila 2025. onda smo mi stvarno retardiran narod i ne bi trebali imati svoju državu. Evo, hvala vam puno, gospodine Neavljenju. Za ovu gospođu, ovu, kao se zove, Vajco, kandidatkinja, kako ona ime? Od Dodika, Vejs. Ne, ona, pa
ne bojte za nju pitati. Pa mislio sam s obzirom da smo pričali o gospođi Kekin, pa ovoga, pošto je to blisko dosta. Pa ona je isto, to oni su bliski sa svojim programima. To je isti program. Ista je to stvar. Kekinica od ta tamo iz Banja Luke, to je ista stvar. Da, evo, zato sam i mislio da na nju mislite. A na koga ste mislili? Na Mariju Selak Raspudić? E, tako je. Ona meni, po meni nije loša. Nije loša žena, nije loš kandidat, ali previše je ono centralno orijentirana. Volio bi da je malo više desno. Evo, hvala vam puno, gospodine, na mišljenju i na pozivu do slušanja. Halo, halo. Dobar dan, poštovanje. Poštovanje, dobar dan. Ništa, kad spomenete onu Kekin, moram odmah Gastav uzeti. Ona mora uzeti Gastav zato što me to zbunje, niti je to žena, niti to majka, ne što je ono, ja znam što je ono. Što ono ona predstavlja? Pa evo, ako ste slušali sada što sam čitao ovoga njen program, ja ne znam da li, nije mi bilo jasno što čitam zapravo. Ona bi, recimo, nema šanse da ona pobjedi, ali recimo da ona pobjedi, prvo bi ti stavila zastavu tamo ispred one hrvatske državne zastave i predsjednike, stavila bi ti FBGT zastavu garantirano. Garantirano 150%, garantirano da ona, u njoj nema ni metar žilet. I ona će glumit neku predsjednicu. Kakav LBGT? Problem nije izabrati gospodina Jonjić. Jonjić je jedini kandidat, relevantni i pravi domoljub i branitelj. Ovo sve drugo je ono štrc-vrc, dođi mi i pođi mi. Najveći problem ne predstavlja ovo izbori za predsjednika, nego ko vlada Zagrebom. Znači ono u Zagrebu, ovdje kao što je ova Kmerka, Crveni Kmeri, kao što je ova Benčić, pa ova, kako se zove, ova sad sam spomenuo, ne mogu džavola ni zapamtiti ni prezime. Keki, ne. Pa onda svi oni koji posjeduju tu Ilicu, ona Ilica, kad prođete Ilicom, znači ništa tu nije uređeno, ništa nije napravljeno, ti se može napraviti, nema papira. To su ljude pobili u šumi i oni su vlasnici tega i čekaju da im država to napravi. Prema temu, onaj, nisu predsjednički izbori problem, nego bitno je da Zagreb više nikad ne padne u ruke tim ljevičarima, tim Šorosima i kako se sve već... Evo, kad ste već to spomenuli, evo, ne znam, jel pratite, prije par dana se u Zagrebu, evo, baš je stranka Možemo na čelu sa gospodinom Tomaševićem otvorila nekakav centar za savjetovalište migrantima i koliko sam ja uspio vidjeti, to se čak nije svidjelo ni njihovim glasačima. Mislite li da će to utjecati na lokalne izbore? Ne da će utjecati, nego će sve te izbjeglice, neće više smjesti tamo neki hotel tamo, što se zove za njih, nego će ove novogradnje stanove njima davati. Njima će davati. Znači sve ove viške stanova, 500-600 stanova što spominju u Hrvatskoj, davat će njima. Njima će davati. Ja se nadam da niste u pravu. Evo, još jedno pitanje vezano zapravo i uz izbore za gradonačelnika Zagreba i uz predsjedničke izbore. Dakle, nudi li Plenković namjerno loše kandidate za predsjednika države i gradonačelnika Zagreba? Što vi mislite? Pa događa se ista situacija, pa samo mi smo stvarno ono mazohisti i amneziju imamo. Na hrvatski narod ima u stvari amneziju. Pa što se doktoru Hebrangu dogodilo? Jedan divan čovjek u ratu je cijelo vrijeme sudjelovao i pokazivao na ispravne stvari i zato što su mu ga maknili, zato što je htio kosti naše koje su u Sloveniji, od Slovenije pa sve vamo do Zagreba i do Makedonije. Neće da vrate nazad te kosti, neće da vrate, to su sotone ljudske spodobe, neće da vrate. I tako je Hebrang isto kao ono, mamac je pušten da bi pobjedili ovi crveni kner. Znači Josipović, zamislite, dva puta taj Burduš pobjedi na svojim vicevima. On je samo viceve znao ispričat, on ništa za Hrvatsku nije učinio. Josipović i njegove ustaške zmije. Jer je onako ona mjesto predsjednika da u Izraelu kaže, u nas ima onaj u krilu, kako kažu, ustaške zmije. Da, evo, ne znam kad ste se uključili u emisiju, ali baš sam komentirao, to je pitao sam gledatelje vezano uz gospodina Milanovića i njegovo dosadašnju poziciju zapravo predsjednika Republike Hrvatske, kako bi predsjednik trebao biti vrhovni poglavar vojske, što on čini po tom pitanju, ja baš nisam vidio da išta čini kao i što bi trebao predstavljati Hrvatsku u svijetu, a evo, znamo da je bio samo kod svog prijatelja Milorada Dodika u Banja Luci, koliko ja znam i to je to.
Ma lako je za tega Dodika. Dodik je, to je genocidna ta para država u Bosni i Hercegovini. I dokle god se ta para država ne skloni, neće u Bosni i Hercegovini biti mira. Znači, Banja Luka je hrvatski grad kao prvo. A glede ovega Milanovića, on je u biti uličar, nacionalan, ateista, komunista. I kako on može biti drugačiji? On ne može biti drugačiji. On je SDP-ovac i bio je i bit će. I on je najvjerojatnije isto napustio u onaj sabor, onaj, kad su onaj 91. Onaj, glasali za državu Hrvatsku. Znači, nije htio na onu jugoslavensku državu. Ali mislite da HDZ-u i Plenković odgovara da on ostane predsjednik? Pa odgovaram upravo zato što je, to je pravo pitanje. Milanović, taj crveni kmer, izvršava ono što bi Plenković činio. Znači, sve ono koje su njegove želje, to je to. Znači, kod tomu što, jedan i drugi glume ono domoljuba Hrvata, onaj zastavu na reveru drži, a ovaj drugi neće, teško mu staje ruku na srce, onaj, kad se svira državna himna. I onda ono sjeći policac, kako smo mi to taki mazohisti da to zaboravljamo. Josipa Lisa se rugala našoj himni. I svi smo to utvrdili. I izdalje će dignut ruku za njega. I opet će on pobjediti. Evo, sve ćemo vidjeti do prvog mjeseca 2025. Hvala vam puno na javljanju i do slušanja. Halo, halo. Halo, Bona, pa još, što si dugo te nismo vidjeli. Moja obitelj, ja cijelo, evo je Miske demokracija, ljetno se zove, jedva čekali smo da dođe. Pa ovaj Milanović, to je crveni kmer, pa ko može dat glas za čovjeka koji je napravio sprdačinu od gore sa tom Josipom Listac koja je vrištala ko kokoška. Pa to sramota. A ovaj Primorac, on je gospodin za njega. On je cijelu Ameriku bio, prošao najveće fakultete, donio nam je forenziku. Pa to je pravi čovjek, Borna. I svaka ti čast na frizuri, vidim da radiš i na treningu. Ti si pravi Hrvat, prava emisija. Pozdrav Borna, pozdrav demokracija. Hvala puno gospodine na poziv, ugodan dan. Halo, halo. Dobar dan, Ivica iz Splita. Pozdrav Ivica, dobrodošli. Evo, oba smo se ostrgli, ja i vi. Evo, ovako, apsolutno za Jonića. Jer Jonić je po svi u njih jedini pravi na Hrvat, koji je prošao sve u ratu. A ovi ostali, amo redom, šta je Mesić činio? Pokrao onaj čekove, izda narod, Bauda u Hagu, šta je činio Josipović u Izraelu, govori da smo ustaše. A Zoki je podržava onu pustku koja govorila da smo mi agresori u Bosni. Da. Podržava nju, a sad to može izigrava i Hrvata. Znači, to je sve šlam, to je sve komunistički ološ. Znači, za Jonica jedino u slučaju da budu Zoki i Primorac u drugom krugu, onda idemo iza Primorca. A evo, pitaću vas isto, Ivice, kao i prethodnika. Kome je u interesu, dakle, da Milanović pobijedi Primorce? Sve vuče ka tome da je... Ko zna više, ja ne vrije ovdje nikome ništa osim Marku Perkoviću Thompsonu. Ti naši političari, ja više ne vrije ništa. Vidite šta su činili s domovinskim pokretom, rasipali su ga. Čim su došli u pitanju fotelje, gotovo. Ode i domoljublje, ode i patriotizam, ode sve i da ne kažem di. Znači, u ovom sadašnjem stanju jedino za Jonića glasamo. Jedino u slučaju da budu Primorac i Milanović, onda idemo u drugom krugu iza Primorca jer je manje zlo. Adio, Borna, Bog. Hvala, Ivice, na pozivu. Ugodan dan. Halo, halo. Dobar dan svima. Dobar dan, gospođo. Da su danas predsjednički izbori, ja bi glas dala jedinom pravom pravašu, iskrenom borcu za istinu i pravdu, Draženu Kelemincu. Dražen Keleminac jedini je za mene za kojeg bi ja glasala. A Primorac, Milanović i svi ostali, Matovanje, sve isto. Ja neću nikad zaboraviti tog Primorca koji je on, Svjetska zdravstvena organizacija ga sigurno plaća. Kad nas je nagovara na cijepljenje, čim čuješ nekoga da promovira cijepljenje i koronu spominje i te gluposti, to je globalisto, nema veze sa hrvatstvom i domoljubljem. A Jonjić, ja ne znam, zar ovi ne znaju ko je Jonjić.
On je bio među pravašima, među prvima, ali su ga izbacili pokojni Paradžik i pokojni Krešimir Pavelić, su ga izbacili iz stranke. On je bio Tuđmanov čovjek. Poslije toga dobivam isto u konzula u Švicarskoj, za toga savjetnik vanjskih poslova i to. Pa to se vidilo, zna se da je on HDZ-ov čovjek bio Tuđmanov i da je tija razorit pravaše, kojima su nažalost i ukrali stranku. Pravaša više nema, jedini se još osta Bori Dražen Keleminac. Aparaga nema ga čut, ne vidi, ja ne znam čim su ga uscijenili, nema čut parage. A evo, gospođo, činite mi se dosta informirani, da vas ja pitam, evo, kao i prethodna naša dva pozivatelja, mislite li da je Plenković u interesu kandidat poput Dragana Primorca, evo, koliko vidim... Ma kakvi Dragan Primorac, ma njemu je interesu Milanović. Pa evo, tako upravo sam to htio pitati. Milanović da bude presvi, da se mogu svađati, dijeliti narod i da se mi narod svađamo, jer on učini, oni samo rovare protiv nas. Umjesto da, pa nikak gora situacija nije bila, evo recimo, ni za vrijeme rata, da smo ovako Srbi zavađeni, Hrvati. Pa čekajte, ti Srbi bi trebali više prihvatiti da je ovo njihova država. I morali se prilagoditi. I zašto ih se treba izdvaja i posebno glasiti i izborni zakon promijeni i sve to. Pa oni su hrvatski državljani, moraju to prihvati. Kome se ne sviđa, nek idu. Ali Mila, on je Plenković, on im daje mirovine, imaju veće nego branitelji. Priznajem se radni staž, vraćat će im kadrovske stanove u oficirima i četnicima, priznat će se mirovina i dati iz ostatka i šta ti ja znam, sve im se udovoljava, ti kulturni njihovi centri i te gluposti, to je samo da bi nervirali branitelje i prave domoljube. Neka branitelji nemaju volje za život kad sve to vidu i ubiju se. To je sve plan uništiti branitelje i poniziti. I Srbima se sve daje. Pa zar vam nije jasno? Jedini se bori još tu protiv toga Dražen Keleminac. Bori se jada, nikomu ne daje put. Nema ga u medijima. A evo, gospođo, sami ste spomenuli kako su tu Milanović i Plenković da dijele hrvatski narod. Ali evo, ne bi li možda narodu bilo jednostavnije onda da shvate zapravo da su to dvije strane istog novčića s obzirom... Pa ja to cijelo vrijeme govorim, to jedno te isto. Trebamo izabrati pravog domoljuba koji se bori za ovu hrvatsku državu. Koji je bio branitelj i koji je dokazao do sa svoje domoljublje. Koji se nije prodao, izda, ali nema takvi u medijima. Evo Keleminac je ostao se boriti, pravaša nema nigdje pravi, čut ni vidi. Nemaj. A evo, rekli ste... Ja ne znam zašto Paraga se ne, čim su ga ucijenili, nečim su ga ucijenili kad ga nema čut ni vidit. Evo, rekli ste nam za koga bi vi glasali. Dražen Keleminac, predsjednik. A što mislite, tko će postati predsjednik? Pa ne zna, ovi narod naš su zavedeni, ja ne znam ko da nisu normalni, ko da ne vidu pravu istinu, ko da ne vidu ko je. Njima ako nije Plenković, onda je Milanović, ako ne Milanović, oni drugo ne vide okolo. Pa još nas samo prestaje da nam Kekinka ona pobjedi. Kako smo dogurali. Gledajte, kogod skupi potpise ima šanse, tako bi se rekao. Pa to je to, treba skupi potpise. Treba skupiti potpise, zato ljudi dajte potporu Draženu Kelemincu pa da ga bar vidimo u sučeljavanju šta ima reći. Dajte potpise našem Draženu Kelemincu, on se jedini još osta borica u ime pravaša. Evo, vidim da je medijska blokada i sa te strane i sa strane gospodina Ivanića. Da, ma neće njega pozvat nikovu emisiju. Pozivaju, evo, neka ga Bujanac pozove. Zašto ga Bujanac neće pozove u emisiju? Zašto? Šta ona ga Marija Radića reklamira? To ćete, gospođo, morati njega pitati. Mario Radić koji su i taj vrag, oni... Vujnovac, pa ukrali su firmu Pevecu, poštenim i vrijednim Pevecima ukrali su firmu. Ja kad sam to čula, da je on tu, ima u tome udjela, ja, on više za mene ne postoji. Evo da vas pitam samo za kraj još, kako se pokazala zadnja žena na toj funkciji, Kolinda Grabar-Kitarović?
Ma nije se mogla ni njoj vjerovati. Ona pripada tim strujama globalističkim, kakva Kolinda. Nikad mi nismo imali pravog predsjednika. Ni prvi Franjo Tuđman okupio je ove oko sebe udbaše i komunjare i stvarali su za sebe zemlju i odugovlačili rat i dogovara se sa Miloševićem da je da nije ubijen Parađik i Paraga i Krešimir Pavelić i ostali pravaši da su preuzeli vlast, ne bi traja rat toliko i imali bi svoju Hrvatsku. Mi smo izdani, mi smo prodani. Tuđman je abolira, daje im je sva prava, izdaje Vukovar i ja kad sad čujem da Penava i oni spominju ovoga, spominju Tuđmana pokojnog, izdan Vukovar, Posavina, izdali su, sve su izdali, prodali, pravaši su trebali vodi državu i jedina naša stranka i najstarija stranka, pravaška. Krali su je, uništio je Tuđman, pobili su sve prave pravaše i prave vitezove Domovinskog rata, Mira Barešića, Paradžika, Kraljevića, Ludviga Pavlića i sve ostalo. Najbolji sinovi hrvatski su pobijeni sa strane UDBA i Tuđmana i nemojte mi spominjati Tuđmanu u Hrvatsku. Moj je muž poginija među prvima. Ja imam, hvala Bogu, mirovinu dobru. Ali šta će mi to kad vidim da moji kolege, ja sam bila u vojsci, koju mirovinu danas imaju, kakvu plaću imaju. Pa evo, zašto gospođo, moramo svi skupa raditi na tome da bude bolje. Izdana smo i prodani smo, treba pravaše vratiti. Pravaše, ali prave. Nemojte mi Jonjića Tuđmanovom čovjeka, jeste vi ludi. Pa malo pročitajte njegov životopis, pročitajte šta je radija. Evo, gospođo, moram vas nažalost prekinuti. Moramo ići dalje, imamo sljedećeg pozivatelja. Prošle su nam 3 minute. Halo, halo. Halo, halo, dobar dan. Dobar dan, izvolite. Evo ovako, znači kratko i jasno. Veli, za koga biste glasali da su danas predsjednički izbori? Znači, moj je odgovor za Tomislava Jonjića, ali mislim da mnogi ni ne znaju da se on kandidirao. Trebalo bi ga negdje staviti, svi ga blokiraju, ne može doći do izražaja. Pa dajte vi nešto poduzmite po tom pitanju. Ko se uopće kandidirao za predsjednika na ovim izborima koji će biti? Evo, ne znam kad ste se uključili u emisiju, prošli smo to sve. Mogu pročitati ako želite još jednom. Dakle, imamo naravno Zorana Milanovića, Mariju Selak Raspudić, Dragana Primorca, Ivanu Kekin, Aurora Weiss, dakle to je savjetnica Milorada Dodika, Tomislav Jonjić, dakle imamo onda kandidata nove stranke Marija Radića, koje ime još nije poznato, dakle, i koliko ja znam, za sada je to sve. Imamo i ovog gospodina. Aha. Što je rekla. Ok, dobro, to nisam taj dio slušala. Ok, znači za Tomislava Jonjića, ali mislim da bi trebalo ga malo više dati u eter, jer ljudi ne znaju uopće. S kim god ja razgovaram za Tomislava Jonjića, ni ne znaju da se kandidirao. A evo ja sam baš krenuo čitati, oprostite što vas prekidam ovoga. Da. Gospodin Jonjić je izbacio u javnost zapravo poprilično impresivnu listu ljudi koji su mu dali podršku i evo, trebao sam se znam, potruditi. To znam, jer ja čitam sve te portale i na Facebooku i ne znam gdje, ali masa ljudi koji to ne čitaju jer im je sve glupo više danas i tak dalje, pa ne znaju, a na televiziji ga baš ne daju, na radiju ga baš ne daju, ono što ljudi, većina ljudi sluša i gleda. Tako da bi ga tu trebalo malo više promovirati, po mojem. Ali evo, za koga sam? Za Tomislava Jonjića. Evo, hvala vam gospođo puno. Ugodan dan. Evo, mi dok čekamo poziv, imamo još 20 minuta emisije. Dakle, što je obilježilo Milanovićev mandat? Dakle, od njekanja Dana državnosti do kršenja Ustava. Dakle, nakon debakla neuspjele kandidature na parlamentarnim izborima, predsjednik Zoran Milanović potvrdio da će se kandidirati ponovno na predsjedničkim izborima. Milanović predsjednički mandat obilježile su brojne kontroverze, od njekanja datuma Dana državnosti, obezvrjeđivanja žrtve branitelja HOS-a, izjava da smo anektirali Kosovo pa preko druženja sa Dodikom, vrijeđanja drugih političara sve do kršenja Ustava Republike Hrvatske. Milanović je u posljednje 4 godine. Halo, halo, dobar dan. Halo, dobar dan. Izvolite, gospodin. Evo, Jure, Dugo Selo. Pozdrav, Jure. A evo šta da kažem, razočaran sam u ovo sve što se desi sa Domovinskim pokretom i
kako bi rekao, evo, od cijelog napravše polovicu. I nakon gledajući sad to sve, ja mislim da bi ljudi trebali razmišljati svojom glavom, a ne stranačkom. Meno Penava je rekao da se glasa za Primorca, ali ja kažem da se glasa za Junča. I ljudi, razmišljajte svojom glavom, a ne da vam netko drugi govori za koga ćete glasati. A istina je da u medijskom prostoru nema Junjića, ali zato smo mi iz moje kuće će 4 glasa Tomislavu Junjiću. I gdje god stiče glas od mene, ako ne može i sa televizije, znači trebamo širiti između sebe. A ne da nam u tutori stavljaju koga ono će. Mi ne smijemo zaboraviti da je Primorac doveo ovoga Josipovića na vlast, umiješao se Hebrangu. Znači sve se radi da u državi bude stanje ovako kako je, nikako. Da. I to narod treba da bude svjestan. Evo, pa ja se pitam kako je to, znači Radić da nije htio da raskopa, mogu se u 4 oka riješiti, pa kako god bilo. Znači vidlo je se sve da je on raskopao, ali šta je? Normalno, inako česte ljude kad uzme Čaleta car i one, to je stvarno kako za suzu pustiti ljude, evo, povuku je sebi, raskopao je, napravio je što se kaj raspašoj, onaj totalni. Ali evo, ja kažem opet, bez obzira, ja sam ostao u Domovinskom pokretu i opet glasat ću po svojoj savjesti i daću glas Tomislavu Junjiću, iz moje kuće će 4 glasa. I pozivam sve ljude i HDZ-ovce i svi stranaka, nemojte slušati svoje stranačke kolege, predstavnike toga. A evo, gospodine, Domovinski pokret je stao iza Dragana Primorca. Pa zato kažem, neki on stao, ali ja stojim iza sebe. Ja stojim. Ja ću glasati za Junjića. Evo, ako je to sve, ja vam se zahvaljujem, Jure. Evo. Ugodan dan toliko, i do slušanja. Toliko, Bog. Halo. Halo, dobar dan, poštovanje. Poštovanje, gospođo, izvolite. Ja bi ovako rekla, ne znam zašto za gospodina Milanovića pričaju svi, pa i sad ste i vi rekli da je kršio Ustav. Prvo, naši pravnici apsolutno ništa nisu rekli o tomu. Iako su rekli, bili su nejednoglasni. Gospodin Milanović ne krši Ustav. Krši ga gospodin Plenković, jer on ne želi s njim kontaktirati. A predsjednik vlade mora kontaktirati sa predsjednikom Republike. To stoji u Ustavu. Prema tome, gospodin Plenković je veći kršitelj Ustava nego gospodin Milanović. A ja svoj glas dajem za gospodina Milanovića, jer on jedini koji može i koji hoće nešto napraviti za Hrvatsku. Drugi su svi... A evo, gospođo, imamo ga. Evo, ja bih volio da obrazložite svoj odgovor, s obzirom da ga imamo već neko vrijeme na toj funkciji, pa evo, ja ne vidim neke promjene u Republici Hrvatskoj. Pa nema promjene zato što mu ne dozvoljavaju. To je jedno. Drugo, on niti nema neke ovlasti da bi mogao utjecati na neke promjene. To što sitno ima nešto, to svaki predsjednik će to imati. To što danas govorio ovi kandidati, protukandidati njegovi, to nije istina. Oni jednostavno ne mogu ništa napraviti. I dokle god Plenković ne bude u stanju da komunicira sa predsjednikom, nijedan predsjednik neće ići naprijed, niti će isto moći napraviti. Prema tome, ako i gospodin kojega je gospodin Plenković predložio za predsjednika, mislim da to apsolutno neće funkcionirati. Jer on nema ni malo iskustva u politici. Ni malo. On je znanstvenik i svaka mu čast, ali u politiku ne spada. Toliko od mene. Hvala. Evo, hvala vama, gospođo, na pozivu. Ali evo, htio sam vas također pitati usput zapravo, je li to i razlog zašto je možda i odabran, jer evo, mislim da su se već na neki način i navikli, a da im i to odgovara, to prepucavanje i u medijima, a čak i u živo između predsjednika Milanovića i premijera Andreja Plenkovića, i očito je da to im diže popularnost i jednome i drugome. Tako da evo, mislim da je to neki provjereni recept kojeg se oni mogu držati. I mislim da se neće toga tako olako riješiti kao što, nažalost, većina ljudi u Hrvatskoj misli sa tim odabirom i podupiranjem određenih kandidata na predsjedničkim izborima. Ali evo, da vidimo. Halo. Halo, gospodine Borno. Dobrodošli natrag.
Dobrodošli i vi, gospođo. Zovem vas iz Marije Bistrice. Drag sam pri telefonu. Ovako, ovo pitanje, kako sam razumila, ja niti još ne znam sve kandidate za predsjednika, ali ako bi se morala odlučiti, u svakom slučaju to ne bi bio gospodin Milanović i reći ću vam zašto. To je moje mišljenje i puno drugih ljudi. Gospodin predsjednik Milanović nije nam ništa donio. On se ponaša kao obični čovjek koji može sve govoriti, a on je predsjednik države i dakle njegova riječ ima vagu. Dakle, on se ne može izražavati kao mi u našem dnevnom govoru, a on je to činio svo ovo vrijeme. Dapače, on je znatno više radio. On nije poštivao Ustavni sud, on nije poštivao apsolutno nikog osim sebe samog. Dakle, jedan predsjednik ako hoće nešto svom narodu donijeti, onda se mora ponašati prema narodu. A narod želi predsjednika koji se zna ponašati i koji nosi narodu nešto dobro. A on je donio kaos. Otkad je on predsjednik, mi imamo kaos. Naravno da je i ovaj drugi kriv, koliko možda i on, predsjednik Republike, nema te ovlasti kao predsjednik vlade. Ali obojica se ponašaju kao da narod mora raditi po diktatu što oni govore, a ne da oni služe narod. I u tom slučaju nikako više ne želim predsjednika današnjeg, jer on to nije po mome zaslužio. A evo, ko mislite da je njemu pod navodnicima najveća prijetnja na ovim izborima? Pa ja mislim da je to možda ipak gospodin Primorac, jer kad gledamo izražavanje općenito političara, to je svjetski narušeno tako i tako. Ali ako gledamo da jedan političar mora služiti narodu, onda on mora i nešto dobro donijeti. A ovaj ne bi nam apsolutno ništa. Pa gledajte, mi imamo samo svađu. Jer primjećujete i po narodu, otkad je Milanović tu, narod se počeo isto ponašati da ne treba ništa poštivati. Pa radi se o tome, ne da oni nešto ovoga rade, što ja znam, ali oni moraju biti primjer kako se narod ponaša. Absolutno, jer kako oni slažem. Rade, tako idu mi. A za sada gospodin Primorac i onda malo sam načula gospodin Jonjić. E, tako nešto kako on prezentira. Evo, to sam vas htio pitati, vaše mišljenje i komentar na gospodina Jonjića i njegovu komentar. Pa on bi bio perfektan. On bi bio ono što naš narod treba u momentu da stvarno počnemo disati i da znamo što je morala i dostojanstvo. To mi, nažalost, nemamo više u Hrvatskoj. A naročito otkad je evo ovaj predsjednik. Hvala vam lijepo. Ja želim našem narodu da bira ono za što vjeruje da će nam donijeti dobro, a ne kaos u državu. I još nešto, gospodin Borna, htjela bih da svi ovi kandidati politički i općenito u buduće idu prvo na liječničke preglede, da se ustanovi i da imaju potvrdu da to... Pa to moramo i mi isto ići na... Kad... Trebalo bi biti tako. Jel tako? Pa to bi trebalo, čovječe. Ovo je više pravi kaos, pa mi nemamo više državu i uopće se moramo pitati imamo li mi danas uopće državu ako naš predsjednik ne poštuje norme našeg naroda. 31. maj ne poštuje. Nije poštivao čak niti našu himnu na inauguraciji, sjećamo se, ne? Kako je to? Ništa on ne poštuje, sve izbacuje. Dakle, narod služi predsjedniku, a ne obrnuto. A trebalo bi biti obrnuto. Tako je, mislimo na to. Hvala vam lijepo. Hvala vama na pozivu, ugodan dan. Halo, halo. Alo, dobar dan, evo ja ponovo zovem. Dobar dan. Reci ti meni, Borna, zašto ti sam favoriziraš, stalno spominjaš Milanović, Primorac? Zašto nisi onda navela sve kandidate? Pa Keleminec se isto kandidira, evo neki dan. A evo, gospođo, naveo sam, rekao sam, ali niko od njih još nema skupljene potpise.
tek će slijediti sada potpisi koji će trajati 10-15 dana, koliko li traje to skupljanje. Ne znam jeste znači, me dobro slušali, nema, ali naveo sam... On se javno kandidira, ja sam vidjela njegov video, kad se kandidira za predsjednika. Evo, ali ja ne znam, jel gospođo, vi gledate emisiju, ja sam čak jedan dio emisije posvetio gospodinu Kelemincu kao i svim drugim kandidatima. Ti, ja ne znam, če nisam gledala. Onda nisam niste vjerojatno gledali, ali evo, samo vam želim reći da sam evo, ne mogu ni ja sve gledati, evo vidim sad da ste se vratili, jedno vas vrijeme nije bilo ovolito. Prema tome i Dražen Keleminec je kandidat. A isto ko što nema ni Joniš, ni niko, oni još skupljene potpise. To će se tek skuplja potpisi. I ja bih rekla da je on jedini pravi pravaš. A malo istražite Jonjića, čiji je čovjek bija i zašto je izbačen iz HSP-a i dobija lipo mjesto Konzuma, savjetnika, savjetnik vanjskih poslova, preko, znači, bija Tuđmanov čovjek, ušao u HSP da ga razori. Pa to ne znate, jel? Dragi moji, vjerujte vi svakom hvalospjevima svima šta govore. Ma ne, treba nam pravi domoljub koji nas neće izdat ni prodat. A Keleminac neće po cijenu života izdat svoju domovinu ni prodat. Ja vam to tvrdim, ja ga dugo pratim i znam ko je Keleminac. Evo, hvala gospođo na ponovnom pozivu. Moramo ići dalje, ugodan dan vam želim. Halo, halo. Evo, samo jednu minutu, evo, glede ovoga Keleminca, on je domoljub i Hrvat i sve to, ali on nije kapacitet za predsjednika. Prema temu, on je trebao dati podršku Jonjiću, a ne ga napadati i svašta nešto. Znači, gospodin Keleminac je očito povezan sa ovim udbaškim tim nekim strukturama koje mu daju informacije o svakome. Prema temu, u njemu niko nije dobar. Niko. Kad ga gledate njegove nastupe, ja ga gledam tamo po YouTube-u, o njemu niko nije dobar, jedini on, a u biti nije u stanju skupi 500-600 glasa. Znači on je taj klin koji razjedinjuje tu desnicu i nikad neće biti desnice dok je to god takvog jednog Keleminca i šta znam Đapića. To je ista sorta. Broj dva, zašto Jonjić, nisam rekao ovu stvar, zašto za predsjednika gospodin Jonjić, pa on će jedini vratiti tih onaj, te kosti iz Bajburga preko Slovenije pa sve do 130 jama u Zagrebu. On će vratiti te onaj kosti u jednu jamu da se sahrane na ljudski, pošten i kršćanski onaj način ti nesretni ljudi koji nisu krivi što se dogodilo. Nisu krivi. A glede Tuđmana. Tuđman je 90. godina imao pravu stranku, ja sam se učlanio u tu stranku HDZ 90. i onda su nakrupili ovi komunjare i ja nisam više bio član te stranke. Ali ono dok je braća Veselica i svi oni dok su tu bili, to je bila pravi HDZ sa pravom hrvatskom zastavom. I to je bilo vrlo opasno pristupiti to stranku. Znamo što je onaj, rekao onaj predsjednik SDP-a, stranka opasnih namjera. Svi mi to zaboravljamo. I napustio Hrvatski državni sabor. Napustio jer neće da prisustuje proglašenju nezavisne Hrvatske države. Pa prema temu onaj, pa danu onaj, gledajmo malo, nemojmo biti zaboravljivi, kako bi rekao, i mazohisti i... Nevjerojatno nešto, nevjerojatno. Ajde, Bog. Hvala na ponovnom javljanju, do slušanja. Halo, halo. Da, ja sam u eteru. Jeste, gospođo, slušamo vas. Ja bih vas lijepo pozdravila i promijenili ste ovo ošišano vam ne paše. Ostavite si barem 3 tlake jer mi jako ličite na gospodina sa vjetrom u kosi. Hvala lijepo, samo sam vas htjela pozdraviti, doviđenja. A hoćete nam reći nešto kad ste nas već dobili o današnjoj temi? Za koga? Evo, gospođa nam je nestala. Nema veze. Ja bi u svakom slučaju dovršio samo, dakle, gafove, to jest što je obilježilo Milanovićev mandat i onda ćemo lagano završavati prvu emisiju ove nove sezone. Dakle, rekli smo onda, imali smo Hosova obilježja. Dakle, Milanović je napustio obljetnicu Okućanima zbog natpisa za dom spremni, te rekao da u tome ne želi sudjelovati. Neobično dobri odnosi sa Dodikom. Dodik je nekima čudovišta, za mene je sugovornik, tvrdi Zoran Milanović. Zatim izjava vezana uz Ukrajinu, Krim više nikad neće biti Ukrajina. Zatim je izjavio, anektirali smo Kosovo, vrijeđa ustavne suce, izrekom ima nekoliko glodavaca za koje treba istjerati van. Za sebe je rekao da nije vulgaran, nego grub,
a nije ostao dužan ni ljevičarima. Dakle, Tomislavu Tomaševiću uzvratio na kritike prigovorom na dress code. Meni se čini primjerenim to što vi i mnogi drugi dolazite u sabor odjeveni kao što se nekad išlo na Teferić na Liđu, bez odijela, bez kravate, kao da ste veći od institucije koje pripadate. Mislite li da se meni baš nose odijelo i kravata? Uzvratio je Milanović Tomaševiću. Evo, dragi gledatelji, nažalost vremena više nema. Završit ćemo prvu emisiju ove sezone. Hvala vam svima na sudjelovanju i na pozivima. Repriza je kao i uvijek vidljiva, to jest dostupna večeras na našem YouTube kanalu kao i na društvenim mrežama. Po rasporedu smo cijeli ovaj tjedan s vama, kao i sljedeći i onda, ako Bog da, do idućeg ljeta. Evo, želim vam svima ugodan ostatak dana i ugodan ostatak večeri.